Kakav je kršćanski svetonazor? Svetonazor znači pogled na život. So, mogu, pitanje mogu biti kakav je kršćanski pogled na život? Pogled na život, pogled na svijet. Ok, pogled na svijet. Ok, super. Da li vi znate? Gle, kao kršćani trebamo, nažalost, trebamo živjeti u ovom svijetu. Ja? Ali, bili smo otkupljeni od ovog svijeta. Ja? Bog preko Isusa nas je otkupio od ovog svijeta. Tko vlada u ovom svijetu? Đavo. Okay? I sad smo u Božoj obitelji. Hvala Bogu. Bog je otvorio naše oči. Bog je otvorio naš um. Imamo novi život. Spašeni smo. Ali pitanje je kako možemo živjeti u ovom svijetu dok živimo kao kršćani na ovom svijetu. Drugim riječima, kako možemo imati pogled na svijet? Pogled na svijet. Kršćanski pogled na svijet. Okay? Ajde, otvorite vaše Biblije. Prva letopisa, 29. poglavlje. I Biblija će nam reci kako trebamo imati kršćanski pogled na svijet. Prva knjiga letopisa, 29. poglavlje, David, kralj David, nije zgradio Božji hram. Tko je zgradio Božji hram? Tko je zgradio Božji hram u tom vremenu? Solomon, njegov sin. Da, David nije. Ne. David je bio ratnik, so Bog nije mu dozvolio zgraditi Božji hram. Ali David je pripremao sve. On je dao novac za Božji hram. On je, kak se kaže, bio primjer za druge koji su dali novac za Božji hram. I čitamo tu, kad David je to završio, 10. stih, i blagoslovio je David gospodina pred svom općinom. David je molio, blagoslovljen neka si gospodine, Bože oca Izraela od vijeka do vijeka. Tvoja je, gospodine, što? Veličina. Što znači kršćanski pogled na svijet? Ovo. Tvoja je, gospodine, veličina. I što još? Moć i slava i hvala i visost. Jer tvoje je sve na nebu i na zemlji. To je kršćanski pogled na svijet. Tvoje je, gospodine, gospodstvo i ti se uzdižeš kao gospodin iznad svega. 12. stih. Bogatstvo i čast dolaze od mene. Od mog truda. Od vlade. Što znači kršćanski pogled na svijet? To. Bogatstvo i čast dolaze od tebe i ti si vladar nad svim. Zoki, nad svim. To znači sutra kad iziš kod zubara. On je gospod, Isus je gospod nad svim. U tvojoj je ruci, što Zoki? Snaga i moć. I u tvojoj je vlasti da učiniš velikim i moćnim koga god hoćeš. Wow! Što to znači? Bog je u kontroli. On je suveren. On je svemoguć. Sveznajuć. Ne samo to. 13. stih. I zahvaljujemo ti, Bože naš, i častimo tvoje slavno ime. A tko sam ja?
Što je narod moj, da smo mogli u takvoj množini prinijeti svoje što? Darove. Ne, od tebe dolazi što? Sve. Iz tvoje ruke darova smo tebi. Hej, što znači kršćanski pogled na svet? To znači to. Sve je od Boga. Sve. Bogatstvo, čast, novac što imamo, novac što dajemo, možete zamisliti. Kad smo pod stresom. Wow. Bog, dragi Bože, ti vladaš na nebu i na zemlji. Sve je od tebe. Sve što imam je od tebe. Sve što dajem tebi, samo dajem što si mi dao. Budite iskreni, u posljednje vrijeme, da li ste vi imali takav pogled? Takav kršćanski pogled. Ajmo dalje, Job. Ići ćemo na red. Rob, Job, to je prije psalma, 19. stih. 19. poglavlje. Što znači kršćanski pogled na svet? 25. stih. Job je rekao, ali znam sigurno da moj, što, ko? Otkupljel živi. Polako, gle. Gdje je Job bio tada kad je on to rekao? On je bio u tunel. Ne vatra probleme, kakav tunel. Mrak i boli. I on je rekao, gle. Njegov obitelj su umreli. Zgubio je zdravlje, novac, sve. Njegova žena mu je rekla, pa pusti se. Ajde, dere na Boga i umre. Njegovi prijatelji su došli, pa Job, naravno, ti si kriv za sve. I zbog toga, Bog te kazni, ja? I gle, u tom tunelu problema, tužna, Job je imao kršćanski pogled na svet. Ali znam sigurno da moj otkupitelj živi. Hello, Job je to rekao ne znam koliko tisuća godina prije Krista. A da će se onda dići nad prahom. Tada će ova moja koža opet biti oko mene. Iz svojega vlastitog mesa gledat ću koga? Boga. O čemu je on pričao tu? Uskrsnuću. Možete zamisliti. On je bio u tom tunelu problema. Znam da moj otkupitelj živ. I bez obzira što se dogodi meni, čak mojoj koži, znam, jedan dan da će vidjeti Boga. Što znači kršćanski pogled na svet? To znači, u posljednje vrijeme, da li smo mi imali takav pogled? Ili kad smo u tom tunelu. Gdje si Bog? Anje, gdje je tvoj Bog o čemu ti propovjediš u vijek? To nije fair, dragi Bože.
To je svjetski pogled. Ne kršćanski pogled. Hajmo salmi. 119. salam. 11. stih. Što znači kršćanski pogled na svet? 11. stih. U svome srcu pohrani što? Riječi tvoje. Zašto? Da ne sagrešim protiv tebe. Hello, hello. Ovaj psalmist, on je bio mudar. Znao je što znači Božja riječ. Kako je Božja riječ jaka, efikasna. Ali isto tako, on je znao kako je njegova grešna priroda bila jaka. I zbog toga ovaj psalmist je imao kršćanski pogled na svet. Hej, svaki dan nahranit ću se, nahranit ću se, nahranit ću se. Na Božju riječ, na Božju riječ, na Božju riječ. Nije samo čitao, nego on je to jeo. Razmišljao je svaki dan na Božju riječ. Čitao je, govorio je o Božoj riječi. I Božja riječ je bila tu u njegovom srcu. Zašto? To je bio kao zaštita. On neće pogrešiti. U posljednje vrijeme, kako ste vi bio? Da li ste stvarno nahranili na Božju riječ? Se na Božju riječ ili samo, ojoj, Andrej nam kaže, trebamo čitati Božju riječ, ba to sta mi je. Živimo u ovom svijetu. Imamo grešnu prirodu. Kako ćemo kontrolirati našu grešnu prirodu? Ovaj psalmist je imao kršćanski pogled na svijet. U svome srcu pohranih riječi tvoje da ne sagrešim protiv tebe. Hajmo. Propovjednik. To je nakon mudre izreka. 7. poglavlje. Što znači kršćanski pogled na svet? 11. stih. Dragocjena je što? Mudrost. Kao baština. Mudrost od Boga, od njegove riječi. Kao baština i probitak onima koji vide sunce. Jer je u sjeni mudrosti čovjek tako dobro zaklonjen kao u cijeni što? Novca. Gle, puno ljudi misli da novac je cijena za njih. Super, može biti. Nekoliko vremena. Ali Božja mudrost isto tako je cijena. Ali gle, što Biblija nam kaže? 12. stih. Jer u cijeni mudrosti čovjek tako dobro zaklonjen kao u cijeni novca. Ali znanje mudrosti ima što? Prednost u tom što daje život onome koje posjeduje. Da li vi vidite? Što znači kršćanski pogled na svijet? Ne! Da, trebam novac, to će biti moja cijena. Ne. Božja mudrost će biti sjena za nas. Novac može biti par dana, čak par godine. Život. I ne samo to. Pogledaj 13. stih, djelo Bože. Tko može ispraviti što je on iskrivio? Što to znači? Bog je preuredio sve.
On je suveren. I zbog toga, gled kako ovaj čovjek je imao kršćanski pogled na svijet. Je li ti dobro, budi dobro volje. Je li ti što? Zlo. Onda upamti. Bog je suveren. Sve je preodredio. I zbog toga jedno i drugo je Bog tako odredio da čovjek ne zna što ga čeka. Hello! Slavimo Boga kad ovaj dan nama je super. Sunce. Sve je ispalo dobro za nas. O, dragi Bože, super si. I onda, sutra, kad taj dan je suprotno i nešto ne ide dobro za nas, kakav pogled imamo? Gdje si Bog? Zašto si Bog? Ili čekaj, kršćanski pogled je ovako. Bog je preodredio sve. Sve što dolazi k nama je od Boga. Čak ono što ne se sviđamo. Zašto? To može biti ispit za nas. To može biti disciplina. To može biti priprema za nešto u našem životu. Kršćanski pogled na svijet kaže, hej, svaki dan ja hodam u Božoj suverenosti. I što dolazi k meni? To dolazi. To dolazi. Vi ste svi super u vezi sa mom leđom i hvala vama za sve i poruke i molitve i sve. Ali gle, pišao sam sa dečkima u neđu. Ej, ako završim u kolici, završim. To je Božja volja, propovjedit ću. Vi će me na stolici dolje tu ili vi ćete ići, doći gore kod mene. Bez obzira. Hvala Bogu da sam zdrav 50 godina, ako nešto nije u redu, nakon toga, šta? Sve dolazi od Boga. Što znači kršćanski pogled na svet? To znači kršćanski pogled na svet. Naravno, želim biti zdrav, ali više želim da je Bog proslavljen u mom životu. I ako to znači da neću biti zdrav, da Bog može biti više proslavljen, hvala ti, dragi Bože. U posljednje vrijeme, da li ste vi imali takav pogled, kršćanski pogled na svijet? Jeremija, 9. poglavlje. Što znači kršćanski pogled na svijet? Trebamo se hvaliti. Što? Oh yeah! Ali, na pravi način. 23. stih Biblije nam kaže, ne. Pardon, 22. stih. 22. stih. Ovako veli Gospodin, neka se ne hvali mudrac svojom, što? Mudrošću. Neka se ne hvali jaki svojom jakošću. Neka se ne hvali bogati svojim bogatstvom. Gle, svjetski pogled, gle što ja sam učinio. Bogat sam, mudar sam. Ne. Ali interesant, 23. stih Biblije nam kažu, smijemo li se hvaliti? Ne, time neka se hvali. Tko se hoće hvaliti. Želite li se hvaliti? Ja želim se hvaliti. K-
kako se možemo hvaliti. Što je tako razumjen, te spoznaje, ha? Mene. O, teta Štefice, možemo se hvaliti svaki dan. Hej, imam odnos s Bogom. O, to je zbog Boga. Ne, time neka se hvali. Tko se hoće hvaliti, što je tako razumen, te spoznaje mene, da sam ja Gospodin, koji činim na zemlji milost, pravo i pravednost. Takav mi se sviđa veli Gospodin. Što znači kršćanski pogled na svijet? To znači kršćanski pogled na svijet. Možemo se hvaliti. Poznamo Boga. Jedini pravi Bog koji je mudar, svemoguć, pravedan. Možemo se hvaliti. Ne kao, gledaj, ko sam ja. U posljednje vrijeme, pitanje je, u koga ste se hvalili? U kome ste se? U kome? Ste se hvalili. Bog. Super. Rimljanima. 12. poglavlje. Što znači kršćanski pogled na svijet? Prvi i drugi stih. Zaklinjem vas, dakle, braćo, Božim milosrđem, da prikažite svoja tjelesa za živu žrtvu, svetu, ugodnu Bogu. Bog nas je spasio preko Isusa. Kako ćemo reagirati? Tako da vaše bogosluže bude duhovno. Što to znači? Kršćanski pogled na svijet je ovako. Ne prilagođujte se ovom što? Svetu. Nego se preobražavajte obnavljanjem svojega što? Uma. Da kušate što je Božja volja, što je dobro, ugodno i savršeno. To znači kršćanski pogled na svetu. Možemo živjeti u ovom svijetu, ali drugačiji smo. Zašto? Otkupljeni smo od ovog svijeta. Bog je otvorio naše oči. Bog je otvorio naš um. Imamo Božju riječ. I zbog toga možemo imati kršćanski pogled na svijet. Amen.